Dobro večer i započet ću kao svi verbalni zlostavljači, bit ću kratak. Ali zaista ću biti kratak. Hrvatska, hvala ti. Hvala ti. Bosno i Hercegovino, hvala ti. Hvala svim Hrvatima i hrvatskim građanima u Hrvatskoj i svijetu. Ovo je za mene osobno velik dan i ovu pobjedu doživljavam i kao priznanje, nekakvo priznanje ili barem odobravanje svog rada u zadnjih 5 godina, nekakav akt povjerenja ljudi prema meni. Ali uz to i kao poruku, kao plebiscitarnu poruku hrvatskog političkog naroda o stvarima u državi, onima koji bi je trebali čuti. I molim da je čuju. Ima još jedna kategorija naših građana, istih kao i vi ovdje i oni koji su glasali za mene, a ovi jesu glasali za mene. Molim jedan veliki aplauz za članove i birače HDZ-a. Rekao sam da ću biti kratak, hoću. U ovih 20 ili nešto manje godina sam uvijek davao sve od sebe da govorim istinu. Istina je voda duboka i možda neki put i nisi svjestan da nisi u pravu, ali bitno je da svjesno ne radiš ono što smo slušali zadnjih nekoliko mjeseci. To je bilo ružno, ali to je sad gotovo. To je sad gotovo i kako god hoćete, ispružena ruka pod pravim kutom, potpuno ispružena, to je moja dužnost prema onima koji obnašaju izvršnu vlast u ovoj državi i koji kažu da su odgovorni za 99% stvari, a mi ostali za onih 1%. I odmah da kažem, to su moje riječi od prije 10 godina. Ja sam ih zaista rekao 2015. u siječnju kada je tadašnja predsjednica Grabar-Kitarović pobijedila našeg kandidata Josipovića. To je bilo malo ogorčeno s moje strane, ali to je točno. Dakle, Vlada je najodgovornija u ovoj državi. I molim Vladu da to čuje. To su joj građani večeras poručili. Ovo nije podrška meni i da se ne lažemo, nitko nema podršku 75% birača. To je samo u ovom trenutku i samo danas. Kogod... Još jednom, ne znam, jesam rekao na početku, dakle pozdrav svima od Batine na Dunavu do Premanture, od Svetog Martina na Muri u Međimurju, najsjevernije hrvatske općine, do hrvatskih Konavala i Prevlake. A ovo je poruka onima koji šalju poruke meni i neka ih šalju. Dakle, ja ću se držati Ustava, to je moj program. Što god o tome mislio, 75% hrvatskih birača koji su danas izrazili svoju volju, slažu se s time. Slažu se s time i ponovno pozivam, čujte to. Tražim ne ovlasti, jer ovo nije radi ovlasti, ovo je radi dužnosti. Ovo je pitanje dužnosti. Moja dužnost je da budem ravnopravan, jer tako kaže Hrvatski ustav. U pitanjima vanjske politike, ravnopravan. A to nalaže suradnju, to nalaže sazivanje Vijeća za nacionalnu sigurnost, koje se već 3 godine ne saziva, ne mojom voljom. U pitanjima obrane i nacionalne sigurnosti, kako Ustav kaže, ja ću biti vrhovni zapovjednik, dakle ne ravnopravan, nego najodgovorniji i najviši po rangu, jer tako kaže Ustav. Novcem, bilo onim europskim koji dolazi, i još neko vrijeme će dolaziti, i probudimo se, izbistrimo pogled, ne još dugo. To je šansa koju treba iskoristiti sada, ona prestaje. I onim našim novcem koji stvaramo relativno manje ili više uspješno, ovisni o uvozu i o stranom kapitalu i stranim priljevima, o tome odlučuje i na to utjecaj ima Vlada. Ovo malo što ostaje, to moramo dijeliti. Dijeliti je vještina i vrlina. Onaj ko hoće zgrtati sve za sebe, tom ljudi obično pošalju poruku kako su poslali danas. Ne meni, nego njima.
Nadam se da nisam previše govorio o sebi kao neki i neću. Iza mene je puno godina rada i želim vjerovati da je i današnji rezultat, ponavljam se, ali ovo je za mene emotivan trenutak, reakcija naših ljudi na to, da imaju povjerenja. A povjerenje se teško stječe, a gubi se u treptaju oka. Dragi prijatelji, hrvatski građani, Hrvatice i Hrvati u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini, važna stvar, borba ne prestaje, pravedna, čista i legalna i za vaša prava i hvala vam na vašim glasovima. Hvala glasovima hrvatskih nacionalnih manjina, našim građanima, sudruzima u dobru i zlu u Hrvatskoj. Ovo je njihova domovina i uvijek će biti njihova domovina. Njihova i naša Hrvatska. Neću najavljivati nikakve dopise, nikakve javne pritiske prema predsjedniku Vlade, ali morat ćemo razgovarati. Drugi lauf je gotov. Pogledajte semafor. Di je semafor? Jedino tako se može. Sportski, ponekad sa faulom, ponekad sa grubim startom, ali nikada ispod svih kriterija. Za Hrvatsku kakvu želimo, domovini vjerni, živjeli naša Hrvatska. Živjeli!